Hvala vam svima, ispričavamo se na malom kašnjenju. Sazvali smo današnju konferenciju za medije kako bismo se osvrnuli na činjenicu da je Ministarstvo gospodarstva izbacilo crne liste trgovaca koji će moguće pokušati profitirati na ovoj konverziji, dakle iz kuna u eure. Dakle, to je bilo unutar smjernica za prilagodbu gospodarstva u procesu zamjene hrvatske kune euro. Isto tako, ta mjera se izrijekom navodila u nacionalnom planu zamjene kune euro koji je objavljen u prosincu 2020. godine. Tada se govorilo da će se na web stranici euro.hr objavljivati, dakle, te liste trgovaca koji neopravdano podižu cijene uslijed zamjene kuna u eure. Isto tako, guverner Vujčić je u više navrata govorio o toj mjeri, dakle 2020. godine, ali na jednoj konferenciji godinu i pol nakon toga 2021. godine. Tako da nam nije jasno zašto se od toga odustalo. Ministarstvo gospodarstva u svojim odgovoru medijima govori o nekakvim drugim načinima kontrole tog neopravdanog podizanja cijena, ali pokazalo se u zemljama koje su uvele euro da je to zapravo najbolji mogući način kontrole, dakle da na određeni stup srama stavimo one koji neopravdano podižu cijene. Isto tako, otvara se pitanje uslijed ove velike inflacije i rasta cijena, hoće li i ta mjera zapravo moći iskontrolirati one koji neopravdano podižu cijene, jer zapravo mi nećemo znati rastu li cijene zbog ove ogromne inflacije koju svjedočimo svakog dana ili uslijed te promjene iz kuna u eure. Tako da, evo, to su sva pitanja koja se zapravo otvaraju. Ono što mi tražimo je da ta mjera objavljivanja liste onih koji neopravdano podižu cijene svakako budu dio ovog prelaska iz kune u euro, ali isto tako želim upozoriti, ali to će više kolega Troskot, na taj zapravo udar koji se trenutno događa na hrvatske građane, i isto tako želim otvoriti pitanje je li ovo trenutak za uvođenje eura. Dakle, mi smatramo da će udar biti ogromni, ali nešto više o tome kolega Troskot koji se bavi ekonomskim pitanjima.